Americi, to jest slušalci. Vremenska prognoza za danas i za sljedećih 64 dana, ali za danas uglavnom. Biće vrućo. Biće dosta vrućo, stoga skinite deke, obucite se dobro. Biće temperatura oko 30 do 35 stupnjeva Celsijusa danas. A možda bude i do 40. Kako su govorili, ne znaju. A u najtoplijim dijelovima dana kažu da će biti i do 50 stupnjeva Excelsiora. To je mnogo puno. A u najtoplijim dijelovima dana kaže da može biti i do 60 stupnjeva Excelsiora. To je mnogo puno. A u najtoplijim dijelovima dana može temperatura doseći vrijednosti i do 70 stupnjeva Excelsior. A u najtoplijim dijelovima dana može temperatura doseći i vrijednosti od 80 stupnjeva Excelsior. A u najtoplijim dijelovima dana može temperatura doseći i do 90 stupnjeva Excelsior. Mnogo će biti vruće, pazite da vas ne sasuče.